Idemo. Pacijenta. Operacija uspjela, pacijent podlegu. Pacijenta moraš ti Idemo. Dobro je. Čekaj, smiri se, strpi se. Isuse. Stani, evo! Ne, pa što, gotovo je. Ona moj... Možda ti odrežem. O, suca ti jebe. Ne, znatiš ko je Google. Digni nogu. Digni malo nogu. Digni. Uđeš u prste. Neće. Nemoj isto se. Hop, evo ga. Dede, vrati. Dobro je, dobro je. Vrati. Dobro je. Malo i obliku to ti. Smrti evo te gru. Čekaj, rođak, čekaj, stani. Stani, gdje su ona? Gdje mane ona? U oči mi upalo. Da, to je za finažle, ovo isfinirati. Ovo je za filiranje. Daj vam. Dobro, Gigi, a? To Pavlović nađi rašpu tamo u... Na zapovijed. A drago ga ti Isusa. Pogledaj ovo. O, God, još nisam. Jebate se, met otkide! Nemoj jebate, dobro. Daj drugi, ovaj daj. Ne, ovo si, ovo si. Ide ovo bok. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Kao u sokola. Kraj sokoli, mila majka. Aha! Nemoj vrčat bio. Čekaj, drago. Čekaj, zaustavi proces. Isusa. A znaš kako ova klješta sjeku kopito, čovječ? Jel može ovaj malo brže? Aj motorku ono reda radi, kao stavi motorku, ne. Majke ti. Daj vamo vrati tu nogu. Jel može malo brže, gospodo? Gdje nas tu? Samo kreni se van da se vidi. Pa mi upali to. Kao mislim to su razlike koje... Majke ti. Nemoj vrčat. Ma, sam malo da ti gruči. Znači da ti spena ne upadne u oko. Što smrdi je veći susto. Gigi! Sjedi. Nema ti Bog očina. Evo upišao se jedan. I kruva jede, mora jest. Sad moram Bio sad to objavi na Face. Ovo će ići na YouTube, Isusa mi. Stavi tamo.